Ćao svima, ostali su nama još par primjera od neke uplate koje možemo da uradimo kroz Meraxi kako bi slijedili financije i bi imali sva dokumentacija. Odradili smo jednodnevne ekskurzije i transporta, sada nešto što još manje radimo, primjer ukoliko prodamo vize. Ovo se isto razlikuje od transporta, pošto nema nili sredstva na transport. Radimo da ovo je viza koja traje 5 godina, imamo samo država, tu možemo Singapur, cijena odradimo, ovo je 100 eura, imamo samo elektronski potpis. Sljedeći korak, plaćanje je 5000 dinari avans i imamo, izaberemo postojeći putnik. I kada ovo odradimo, imamo kompletna dokumentacija za viza koje smo radili i to uđe u sistem da možemo da slijedimo naplata, da imamo priznanica i tako dalje. Evo, to se pojavi tu. Drugi primjer je i zadnji primjer osiguranja, što ćemo vidimo u sljedećem videu. Hvala vam.